ste nakon svega? Ha, razočarano. Teško mi je. Brinem se za zaposlenike, brinem se da što ovo prije pokrenemo i volio bih saznati istinu. Recite, jel znate u ovom trenutku što se dogodilo? Ne. Znam samo da je bio požar. Ali uzrok požara, ne. Znam samo mjesto gdje je počeo požar, ali što je uzrok požara, ne. Ne želim špekulirati, ne želim nikakve izjave davati u tom smjeru. Želim da institucije dođu ovdje i da stvarno sve naprave kako treba. Mi kao tvrtka smo pokušali sve napraviti da lokaliziramo. Znači, mi smo čak imali šlaufe, cijevi za vodu preko ljeta vani, zbog vrućine, zbog svega, da budemo što ažurniji. Hvala Bogu, nismo nikakvih problema imali, evo, do sinoć. Da će to biti nekoliko desetaka miliona kuna. Samo, molimo, samo vaše ime i... Ja sam Franjo Skok, ja sam član uprave Model Grupe. Recite nam, kako je izgledalo to noćas? Napeto. Bilo je veselo, 5.500 kvadrata opožarenog skladišta, punog kartonske ambalaže i drvenih paleta. Spasili smo 4/5, tako da ne prođe na ostatak skladišta i proizvodnog pogona, ali zbog jakog požara i iznimno visokih temperatura morali smo gasiti vanjskom navalom jer su počele pucati betonske ploče i obloge na krovu. I zato sada to i malo duže traje, zato jer nema ulaska u objekat, nego sve radimo izvana. Znači, u samom požaru je prodefiliralo 200 vatrogasaca i 80-ak vozila. Nisu svi u isto vrijeme bili ovdje, ali u isto vrijeme je bilo 100 vatrogasaca i 60 vozila. Znači, imamo jedan lijep požar i veliki požar u zadnjih 5 godina nismo.